Da Hajduk u zadnje vrijeme ne pruža igre kakve se od njih očekuju rekli ste četiri poraza jučer su bili dobri ali ništa posebno Rijeka naravno da je kvalitetnija ima kvalitetnije pojedince i kvalitetnije momčad i znala je to iskoristiti sve te promašaje koje su imali imali su dve izrazite prilike Ova, međutim mene više je razalo, ražalostilo igra Rijeke koja je isto bila jučer totalno neuvjerljiva. Uh -huh. I zvukli su se, kao što je rekao predsjednik Mišković, da ni on nije zadovoljan. Međutim, evo, upisali su tri boda, mada kažem, morat će se puno toga promijeniti u, u ekipi. Pogotovo ako na, bi se nešto nadaljati. Da, ako bi se, da. Pogotovo na, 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 na agresivnosti će morati porajda. Može li, Damire, e, eh, Hajduk ovakav, Hajduk ranjeni, Hajduk sa svim problemima koji ga muče, uh, eh, oštetiti, ajde kažemo to tako, Split u Splitu, Parku Mladeži? Pa dobro, moje osobno mišljenje je da će to biti jedna zanimljiva utakmica. Split je možda u jednoj pozitivnijoj jednoj seriji. Imaju dobar zalet, na poljudu su igrali 1-1, tako da ne moraju, što je rekao i Vlašić, srljat nego čekati u nekom bloku. Premda sumnjam da će i čekati u bloku jer normalno i Vulić je iskusan trener, ima dosta iskusnu ekipu, tako da Vjerujem da će ih čak i napast tamo, jer što prije daju gol, bit će im lakše to i sačuvati. Međutim, kažem, očekujem jednu dobru utakmicu, dobro navijanje, premda, što kažete, da je Torcida možda okrenula leđa, ali vjerujem da ipak je to polufinale kupa ih htje pobjedi Split i dokaza da su zaslužili to finala. Dobro, kako vidiš ove, ova posebna događanja oko Hajduka, tiranje maloče, je li to način na koji radi jedan ozbiljan klub sa vizijom? Pa gledajte, svuda u svijetu se desi da, da trener potjera igrača. To nije ni prvi, ni zadnji put. Dobro, jesi li ikad u svojoj karijeri potjera igrača ili je lupio loptu? Onako. Pa dobro, nisam ja potjerao, ali vjerojatno sam nekad ja lupio loptu i... Gledajte, puno situacija ovisi kakva je atmosfera u momčadi, da li si gore, da li si dole, da li je napeto, nije opušteno. Međutim, bit će toga još i u hrvatskom nogometu i, i, i u Europskom i u svjetskom, tako da ne treba možda previše oko toga raditi neku, ajmo reći, neku frku. Jer... Dobro, ali radi se o kapetanu Hajduka, to sam htio reći. Radi se o kapetanu pa Hajduka. Pa je, vjerovatno, ja sam čitao kroz novine da su imali nešto već oni prije, tako mm. da vjerojatno je sada trener dočekao situaciju da, da, da to istjera na čistac, tako da Eto, trener je uvijek u pravu, što kažemo. Da, kaže. evo isprovocirali smo gledatelje.